od čega se sastoje računovodstveni poslovi. Računovodstveni poslovi su prikupljanje i obrada podataka na temelju knjigovodstvenih isprava, priprema i vođenje poslovnih knjiga, priprema i sastavljanje godišnjih financijskih izvještaja, te prikupljanje i obrada podataka u vezi s pripremom i sastavljanjem godišnjeg izvješća te financijskih podataka za statističke, porezne i druge potrebe. Poduzetnik je dužan prikupljati i sastavljati knjigovodstvene isprave, voditi poslovne knjige te sastavljati financijske izvještaje. Također, dužan je organizirati prikupljanje i sastavljanje knjigovodstvenih isprava, vođenje poslovnih knjiga te sastavljanje godišnjih financijskih izvještaja na način koji omogućuje provjeru poslovnih događaja, financijskog položaja i uspješnosti poslovanja poduzetnika. Povjeri li poduzetnik obavljanje računovodstvenih poslova i funkcije računovodstva drugim pravnim ili fizičkim osobama, on ostaje u potpunosti odgovoran za povjerene poslove, kao i za nesmetano obavljanje nadzora od strane nadzornih tijela. Računovodstvena dokumentacija obuhvaća knjigovodstvene isprave, poslovne knjige, godišnje financijske izvještaje i godišnje konsolidirane financijske izvještaje, te godišnja izvješća i konsolidirana godišnja izvješća. Poduzetnik je dužan osigurati da računovodstvena dokumentacija bude točna, potpuna, provjerljiva, razumljiva i zaštićena od oštećenja i promjena. Knjigovodstvena isprava je svaki interno ili eksterno sastavljen pisani dokument ili elektronički zapis o poslovnom događaju, te isti čini osnovu za unos podataka o poslovnom događaju u poslovne knjige. Knjigovodstvena isprava mora nedvojbeno i istinito sadržavati sve podatke o poslovnom događaju. Poslovne knjige predstavljaju skup evidencija o nastalim poslovnim događajima poduzeća, a javljaju se u obliku osnovnih i pomoćnih poslovnih knjiga. Osnovne poslovne knjige zakonski su propisane, sveobuhvatne, sintetičke i kronološke evidencije poslovnih događaja poduzeća. Čine ih glavna knjiga i dnevnik. Glavna knjiga sustavna je evidencija svih knjigovodstvenih promjena nastalih na financijskom položaju i uspješnosti poslovanja u određenom izvještajnom razdoblju u kojoj se ti događaji grupiraju prema njihovoj vrsti, a na temelju unaprijed pripremljenih konta koja, sukladno potrebama poduzetnika, osiguravaju podatke za godišnje financijske izvještaje. Dnevnik je poslovna knjiga u koju se knjigovodstvene promjene nastale u određenom izvještajnom razdoblju unose kronološki. Pomoćne poslovne knjige su analitičke evidencije poslovnih događaja pojedinog segmenta poslovanja poduzeća, kao što su, na primjer, analitička evidencija kupaca, dobavljača, dugotrajne imovine, zaliha i sl.